I prije slučaja sa ministricom Tramišak bilo je evidentno da ova vlada na ovaj način ne može funkcionirati i nikakva rekonstrukcija ono što je toliko pokvareno ne može popraviti. Dakle, jedini izlaz iz ove situacije su izbori, vraćanje mandata na raspolaganje građanima i odluka građana o tome tko će u razdoblju koje je pred nama voditi ovu državu. A što se tiče situacije oko gospođe Tramišak, nije ona počela prošli tjedan, ona je počela puno prije toga. Međutim, po meni je najgora slika, ono što u potpunosti razotkriva njen mandat, onaj nesretni natječaj u Petrinji koji je prekinut, koji je obustavljen nakon što je nizu ljudi već poslana obavijest da su im odobrena sredstva iz fondova Europske unije. Dakle, na Petrinji, potresom pogođenom području, trebalo je pomoći našim poduzetnicima da se dignu, da stanu na noge, da pomognu i onim drugima koji bi tamo trebali raditi, da posao krene, da se život počne vraćati. Ni to nije bilo u stanju provesti kako treba. Kao što sam rekao, to je najbolja slika kaosa u resoru u kojem je na čelu, a onda nakon toga cijela situacija sa prijetnjama, od koga dolaze, od koga ne dolaze, nekakav azil u Briselu se spominjao. Ovo nije dobro i pokazuje da vlada u ovom trenutku naprosto nije u stanju odgovoriti izazovima koji se pred Hrvatskom nalaze. Premijer je nazvao cijelu priču bizarnom, a je li riječ o unutarstranačkim sukobima u HDZ-u koji je na... Da li je riječ o unutarstranačkim sukobima? Mene to u ovom trenutku ne zanima. Mene zanima jedino, isključivo, koje su posljedice toga što se dogodilo za građane ove zemlje. A posljedice su loše. Resor na kojem bi trebao počivati oporavak hrvatskog gospodarstva, resor koji bi trebao biti zamašnjak u stvaranju nove vrijednosti u Hrvatskoj, koji bi trebao pomoći u tome da se europski fondovi koriste ne za pojedince i njihovo bogaćenje, ne za korupciju, nego za stvarni razvoj ovog društva ne funkcionira, ne radi svoj posao. E to je ono što me zanima. A da li je pozadina toga unutarstranački sukob? Tim gore. Jer se pokazuje kako unutarnji problemi i dinamika HDZ-a negativno utječe na život svih u ovoj zemlji. Zbog rata u Ukrajini domaće zemlje su jedno vrijeme stavljene po strani. Mislite dakle da je ipak sad opet trenutak za izbore? Jedno vrijeme je zbog ratne situacije to je bilo stavljeno na čekanje. Je li sad dakle trenutak za prijevremene izbore? Prije mjesec dana, samo dan ili dva nakon što je izbio rat, kada nismo znali što će se događati, kada nismo znali u kojem će smjeru sve to krenuti, rekao sam pričekajmo malo. Međutim, danas znamo da je ovaj rat, nažalost, realnost koja će trajati neko vrijeme. Znamo da taj rat nosi brojne žrtve. Znamo da zbog tog rata su tu i izbjeglice kojima ćemo morati pomoći. Znamo koliko je problema za ekonomiju, za energente, a onda i za inflaciju ovaj rat stvorio. Znamo s čime ćemo se morati nositi. Ali isto tako znamo da ova vlada nije u stanju odgovoriti na te izazove. Znamo da čitav paket mjera koji bi trebao pomoći građanima kasni. Mi tek od 1. travnja imamo na snazi paket koji je donijet prije nego što je rat počeo. Druge zemlje već aktivno radi i na implementaciji, a ne samo na pripremi novih paketa pomoći građanima da bi se suočili sa energetskom krizom i inflacijom. Hrvatska to nema. I danas znamo, potpuno je jasno, da ova vlada ne može odgovoriti na izazove koje imamo. Čini mi se 22. veljače tražili smo prijevremene izbore. Zahtjev koji smo tada podnijeli danas je još aktualniji. Za nekoliko tjedana steći će se uvjeti da o tome raspravljamo u Hrvatskom saboru, zatražit ćemo tu raspravu, a onda ćemo vidjeti tko je za očuvanje statusa quo i isključivo svojih pozicija u vladajućoj većini, a ko želi da Hrvatska dobije priliku da prodiše i da nešto promijeni na bolje. SDP smatra, i ponovit ću, potpuno jasno, u ovom trenutku nikakva rekonstrukcija, ništa vladi, građanima ne može pomoći osim prijevremenih izbora. Čekajte li potpise Mosta za raspuštanje sabora, budući da vi njima niste dali za inicijativu za opoziv ministara? Inicijativu za raspuštanje Hrvatskog sabora SDP je podnio sa još 6 oporbenih klubova. Čini mi se da su i neke druge stranke to tražile. Dakle,